Evo što o vama govori mjesec u kojem ste rođeni. Ljudi rođeni u travnju vole stalno dizati adrenalin, prilično su odvažni i hrabri od svog rođenja. Naći ćete ih kao nekoga tko voli istraživati stvari oko sebe. Oni su otvoreni i mrze živjeti dosadnim životom. Ne boje se problema koji dolaze u njihov život, možda se čine grubi i žilavi, ali iznutra su prilično osjetljivi. Općenito su ljubazni i velikodušni prema svojim voljenima i onima koji su u potrebi. To ne znači da ne koriste svoj mozak prije donošenja bilo kakve odluke, uvijek su spremni dati sve od sebe u bilo čemu što rade i nikada se nećete osjećati dosadno ili potišteno. Imaju izuzetnu strast prema stvarima koje vole, njihova strast čini ih iznimno energičnim, oni su spremni na rizik, za njih riječ nemoguće ne postoji u njihovom rječniku, imaju izvrsne vještine za rješavanje svih izazova. Vjeruju da nijedan problem nije dovoljno velik da se ne može riješiti,